U redu. Mislim da sam spreman. Daj mi tu vijest. Zbog tragične pogibije dvojice pilota koja se tek istražuje, ministar obrane i potpredsjednik vlade Krstičević otišao iz vlade. Ostavku dao pred kamerama. Premijer je prihvatio, iako misli da nije kriv. Žao mi je da je osobno pogođen toliko, da je praktički apelirao da u ovom trenutku napravi jednu pauzu. Ok, mislio sam da ovo mogu podnijeti, ali ne mogu. Ne mogu, Jane, ne mogu. Jednostavno ne mogu. Nema ovo više smisla. Odustajem. Neću ovo više raditi. Dajem otkaz. Sa istinom... S istinom... Stavio sam sve službeno dobio. Vjeruj ni ti kao studentica ili kogo... Kogo... Kontekst koji sam završio ima 4 tečajeva. Ima 4 tečajeva? Peacekeeping operation issue. Peacekeeping operation issue. US Army War College. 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 Peacekeeping operation policy. Peacekeeping operation issue and policy and... Na US Army War College, na ratnu školu sam ponosan. US Army War College! US Army! Od jutra do sutra sam naporno radio. Učio do boli. Za sebe, za Hrvatsku. Do boli. Do boli. Pokažite vi vaš, ja ću pokazati svoje. Ja, ti pokažeš meni svoje, ja ću te pokazati svoje. Hajde. Pokažite ti meni svoje, ja ću sve pokazati svoje. Vi pokažite svoje, idemo pokazati. Sad ću ja te... Sad ću ti vidjeti? Helikoptera. Helikoptera. Zrakoplov. Zrakoplova. Ima papira, ima dokumenata. Ima papira. Ima papira. Država Sjedinjene Američke Države. Država Sjedinjene Američke Države. Ima... Prototip obalnog opokodnog broda. Opokodnog broda. I ako bi rekao birače Škore, ja uvijek ono... Birače Škore! Za suradnju. Suradnju! Imaš bojište i ljudi stradavaju. Stradavaju. S druge strane u biznisu imaš tržište. Jer ljudi ne stradavaju. Ne stradavaju. Damire! I dođe ti netko bez ikakvog poštivanja. Slažem se s mojom reakcijom. Da nije na neki način... Način. A morate razumjeti. Ja sam ratnik. Ja sam ratnik! Ja sam čovjek uvijek preuziman odgovornost za sve ono što radim. I za vrijeme Domovinskog rata, kroz vođenje svojih operacija. Ovdje je bio rat. Rat. Agresija, veliko srpska agresija, gospodine, je bila. I lesson learned, naučena lekcija. Lesson learned. Ladies and gentlemen. Zašto niste išli sa Rumunjskom? Rumunjskom? Vidimo sada da je kuća s okućnicom. Piše kuća s okućnicom. Da suprotno preuzetoj odgovornosti ne meže... Ne meže! Nadošao sam ipak sebi kad sam čuo ovo. Damir Krstičević više neće obavljati tu dužnost, no premijer jasno daje do znanja. Apsolutno da računam na njega. Damir Krstičević je član predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice. On je i zamjenik predsjednika središnjeg odbora. Kažem, on uzima jednu pauzu, osjetio sam da mu je to ljudski u ovom trenutku potrebno. To ne znači da je zastao sa svojim političkim angažmanom, niti sa svojim političkim budućim angažmanom. To! I toliko o neopozvanim ostavkama. Dobar večer i dobrodošli u Prime Time epizodu broj... 202.
O, hvala ti Ivane Mikuliću. Nekad se pitam što se zbilo s tobom. Puno si obećavao. Sjećam se kad si se razbolio za vrijeme nastupa na Euroviziji 2004. u Turskoj. Pa si zaključio da je to zato što te UDBA trovala. Što je moguće, jer trovanje je očito bilo dosta neučinkovito, jer si preživio. A UDBA je inače bila učinkovita u likvidacijama političkih neprijatelja države, samo im trovanje jednostavno nije baš išlo. Eto, Stepinca su 14 godina trovali dok ga konačno nisu dokusurili, a zbog te smiješne sporosti su ih na godišnjim kongresima tajnih službi uvijek ismijavali KGB-ovci, Mosadovci i CIA-ši. I kad smo kod ljudi koji zaslužuju ismijavanje, jedan takav čovjek si je složio novu koaliciju. SDP, HSS, HSU, Glas i Snaga zajedno će na parlamentarne izbore. S Davorom Bernardićem kao kandidatom za premijera za Hrvatsku žele novi početak. Za Hrvatsku u kojoj više nema laži, u kojoj više nema korupcije, u kojoj više nema izdaja i prevara. A sviđa mi se taj naziv Restart. Da, mnogi ih kritiziraju da je plagijat, ali Restart je sasvim prigodno i tipka koju trebamo stisnuti svaki put kad Bero progovori i za trokira. Mislim, mogao je nazvati Alt F4 koalicija, Ctrl Del koalicija i jeste pokušali upaliti i ugasiti koalicija. I ne kažem to samo zbog onog legendarnog baga kojeg je ispoljio u Saboru. Gospodine Plenkoviću, di su pare? Di su pare? Restart je prigodan za Beru jer on bi trebao biti nekakav borac protiv nepotizma, korupcije i klientelizma. A sam je dobio onu stipendiju privatnog učilišta vrijednu 30.000 eura, za koju kaže da ju ne može vratiti jer znanje koje je stekao ne može vratiti. Bero, da li se čujemo? Patricije ovdje iz službe za korisnike proračuna Republike Hrvatske. Jeste pokušali možda platiti tu stipendiju? Znate ono, poklon koji krši zakon pretvoriti u legalno kupljenu stvar? 30.000 eura nije tako strašno teško otplatiti kad zarađuješ 2.000 eura svaki mjesec. Nema na čemu, Bero, i nadam se da ste zadovoljni s našom uslugom. Na Berinu žalost neki u njegovoj koaliciji nisu baš zadovoljni sa svima koje su okupili i traže još partnera. Nemirno na desnici, ali ništa bolje ni na ljevici koja koketira s tom istom desnicom. Prema riječima Kreše Beljaka, SDP je MOST-u ponudio predizbornu suradnju. Ništa nam nitko nije nudio, a da nam je i nudio bilo tko iz SDP-ove koalicije ili HDZ-ove koalicije, to bismo odmah odbili. Odmah bi odbili, tako im javni bilježnik Bože Petrova pomogao. Pa otkud to da bi SDP HDZ-ovim priležnicima, Blajburg narikačama, antipobačajcima i mrziteljima svega pederskog ponudio neku koaliciju? Prije svega to nije istina. Puno sam do sad gluposti čuo, ali ova spada u kategoriju od najveće gluposti do sad. MOST nije bio spominjan u nijednim kombinacijama, niti je iko ikad s njima razgovarao. Petro, jeste li pitali Beljaka otkud mu to s obzirom da se s njim u koaliciji? To će tebi pitati. Evo je sad varanje ljudi. Ova šokirana faca Nikše Vukasa. Svatko od nas da vidi to šokirano lice, povjerao bi u istinitost njegovog iskaza. Čovjek očito prvi put čuje da je SDP nudio MOST-u koaliciju. Problem je samo što Nikša Vukas ima vječito šokirano lice, bez obzira što ste mu rekli. Čak mi se čini da u SDP-u to zlorabe i misle zlorabiti. Pa kad god bude neka neugodna tema, samo će Vukasa slati da se snebiva i bude šokirana sve što ga novinari priupitaju. Oprostite, gospodine, koliko je sati? Pola tri je. Bilo je još šokantnih razvoja događaja. Jedini koji su ostali na vjetrometini su HNS-ovci. Nitko ih neće, očito plaćaju grijehe postizborne prevare svojih birača. HNS kao najjača liberalno-građanska opcija i dan danas, uslijed niza trzavica koje smo imali, upućujemo poziv i ostalim kolegama liberalima da na jednoj građansko-liberalnoj platformi možemo osvojiti veći broj glasova, respektabilan broj glasova.
A sada pogledajmo sve liberalne opcije koje su se odazvale ovom pozivu HNS-a. Da, izgleda se nitko ne želi pomaziti s političkim lešom HNS-a koji se ogubavio od nezaštićenog snošaja s HDZ-om. Da bar postoji neka kontracepcija za općenje s HDZ-om, jer ti sifilitičari su sve svoje koalicijske partnere dolazili glave. Možemo za HNS koristiti i ovaj pojam prokuženosti što se koristi često ovih dana. HNS je prokužen i to u oba smisla te riječi. Nosi smrtonosni virus HDZ-1989 u sebi, a i prokuženi su u smislu da je javnost prokužila, skontala ih i više im nitko ne vjeruje. Ja jedva obuzdavam svoje golemo veselje zbog te činjenice da HNS odlazi na groblje političkih stranaka i da ga više neće biti. Nesrazmjer tog minijaturnog rejtinga i golemog apetita za fotelje koji su uvijek posjedovali, e sad je tome kraj. I mogu se konačno posvetiti onome što su oduvijek voljeli. Građevini. Samo ovaj put neku osnuju firmu i ne grade. A ne da im stranka funkcionira kao ceh građevinarske struke. Treba stranki uvijek diversificirati. Okupiti oko sebe najširu moguću plejadu likova. Podržavali su ga na predsjedničkim izborima, a na skore parlamentarne ponovno bi trebali zajedno. Razgovara se sa suverenistima, razgovara se s Mostom, ali i sa brojnim pojedincima. Jojo, sve miriši na veliko jedinstvo i čvrstoću nakon izbora, koje sigurno neće HDZ razbucati s nekakvim foteljama. Što je osnovna ideja koja vas je okupila? A evo kako iz Domovinskog pokreta pojašnjavaju kako su birali partnere. Osnovni uvjet je naravno podudarnost u programu, prvenstveno se tu mislim na suverenizam, ali i na želju za promjenama svega onog lošeg što je donijela 30-godišnja izmjenična vladavina HDZ-a i SDP-a. Suverenizam? Mhm. I onda kad Orban objavi povijesnu kartu Mađarske na kojoj je Hrvatska osakaćena za Međimurje, Baranju, Rijeku i Primorje, a suverenisti to odšutiše. HDZ to odšuti. A jedino ona prokleta jugokomunjara Milanović što mrzi sve Hrvatsko, on nešto napiše na fejsu o tome. Ali nije to zato jer voli Hrvatsku, nego jer hoće da suverenisti i HDZ-ovci loše izgledaju. Sve to pomno osmišljeno tih jugozomboida da nam prave hrvatske domoljube prikažu kao kukavičke masturbatore na Orbanovu autokraciju. Da kako tu je i famozni program Škorinog Domovinskog pokreta koji se, zalaže za smanjenje poreza najbogatijima jer najbogatiji među nama moraju zbog visoke porezne opresije države držati parking kod bolnice na 15 kuna po satu, što je sramotno za ovu državu. Ostatak programa je hardcore gaz do daske u desno, škorastičare zanima preodgoj hrvatske heteroseksualne obitelji, dokidanje prava gej populaciji i svim ostalim manjinama, osobito nacionalnima, a prije svega Srbima, obračun s nepoćudnim humanističkim fakultetima koji ne drve dovoljno o vrijednostima Domovinskog rata, zavrtanje pipe nevladinim organizacijama, kao i prestanak financiranja svakog vida kulture, kazališta i filma ako netko nije na pravocrtnoj liniji hrvatskih vrijednosti. A sve to u ime obračuna s komunističkim totalitarizmom. I tako, ako odeš dovoljno jako udesno, u ime borbe s komunističkim totalitarizmom, na kraju izbiješ na totalitarnoj ljevici i završiš kao mokri san Josipa Staljina. Kako vama zvuči država u kojoj država kontrolira obitelj, školu, nevladin sektor i kulturu? Kao staljinistički totalitarizam? Što bi rekao Harvey Dent u Dark Knightu, ili umreš kao kukavica u SAD-u, ili poživiš dovoljno dugo da vidiš sebe kako pokušavaš uspostaviti komunistički totalitarizam u svojoj zemlji. A zašto uopće pričamo toliko o strankama? Mogu priopćiti hrvatskoj javnosti kako su sve sastavnice parlamentarne većine odlučile da predložimo Hrvatskom saboru raspuštanje Hrvatskog sabora u ponedjeljak 18. svibnja. Raspust! Konačno zasluženi odmor. Naradili su se ljudi, kao što se vidi iz priložene slike. Nek se odmore, osobito ovi neki, o čijim rukama je ovisila saborska većina. Oni zbilja nek se odmore.
u zatvoru. Sad ih naše neovisno pravosuđe može procesuirati do kraja, sad kad je vlada neovisna u njihovim rukama. Što baš pasija sudbina za njih, dolazi ljeto, ljudi izbacuju pse iz kuća, a evo sad i Sabor izbacuje one kojima je bio utočište od remetinečkog šinteraja. Ali kako to, otkud sad to? Razlog zbog kojega to želimo je prije svega taj što je naša vlada u protekle 3 godine i 7 mjeseci ili 8 mjeseci mandata ostvarila sve ključne ambicije koje smo postavili u našem izbornom programu u 2016. kada smo dobili većinsko povjerenje hrvatskih birača. Kad je ambicija ništa, onda stvarno nije problem ostvariti to ništa. U stvari, ako hoćemo biti fair, ambicija je bila opstati na vlasti pod svaku cijenu, pritom sklapati ne samo ideološki gledano neprincipijalne koalicije, nego se na vlasti održati šurovanjem s ljudima optuženima za korupciju i ratne zločine, kao i s ljudima koji su svoje ljudsko dostojanstvo svele na to da ih optužnicama okovani mafijaški kum zove žetončićima. Ne bi li Andrej uspio sačuvati guzicu ministru sa sumnjivim vezama s korporacijom koju se spašavalo državnom intervencijom, u kojoj istina Bog nije korišten državni novac, samo položaj države, da se tvoje stranci bliski ljudi namire od savjetničkih aranžmana, što je inače model kako vladate Hrvatskom, a za što ne treba gledati nigdje dalje od svježeg i ovaj put uspješno samosmijenjenog ministra obrane, što korijene vuče iz korporacije, što sve bitne nabavke informatičke opreme za državu osigurava, pa i kako stvari stoje ove zadnje za popis stanovništva, kojeg je za mandata ove vlade bilo sve manje i manje, jer su se uspješno iseljavali iz Hrvatske, popravljajući statistiku nezaposlenih, kao i financijsku bilancu države šaljući eure iz inozemstva, te tako nenamjerno popravljajući naš BDP, popravljali su tvoj rejting, Andrej, kojem nije previše naškodilo ni 15 smijenih ministara, niti je tebi to ikad bio znak da nešto nije u redu s tvojom vladom, prepuno manjih ili većih nabiguzica, konjokradica, hohštaplera, blefera bez pokrića, egomanijaka i graditelja klientelističkih mreža, svi skupa zaogranutih u hermelin obogotvorenja hrvatske države, pa vam i onda sve skupa dozvoljeno, a prije svega tebi, Andrej, koji nekako izigravaš nevinašce u svojoj razbojničkoj špilji zvanoj HDZ, iako nisi ništa bolji od njih, jer patiš od uhljebljivanja članova obitelji, kumova po raznim državnim namještenjima, a voliš ponekad i s dečkima i curama iz stranke sjest u državni avion i odletit na europučanske terevenke, zašto se sav nakostriješiš kad te se prozove od strane povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa, koje opstruiraš svojom nesuradnjom, ali ni to ti nije dosta, nego govoriš o tome kako ćeš povjerenstvo oduzeti ovlasti, baš u tom velikom europejskom duhu kakav voliš isijavati po hodnicima Brisela, gdje te korumpiraniji od tebe tapšaju po dupetu, koje s obzirom na kile koje si nabio u ovom mandatu, očito jedino tvoje stvarno postignuće. Tako da, nagradite to povećano dupe sa svojim povjerenjem, dragi sugrađani. Samo, kako ćemo na izbore, pa vani je pandemija. Kako će ljudi u samoizolaciji izaći na izbore? Ja se pretjerano baš ne razumijem u to, ali mislim da to nije problem organizirati da oni glasaju na daljinu, dakle da ne moraju doći, ali što se tiče i dolaska njihovog na eventualno glasačkom mjestu, ukoliko stave masku, a nemaju simptome, mislim da to ne bi bio neki problem. Sjećamo se svi kada je Alemka Markotić rekla da su ljudi koji krše samoizolaciju bioteroristi. I možda vam se sad čini da su ove dvije izjave u međusobnoj koliziji, ali nisu. Glasači HDZ-a sigurno su bioteroristi, jer gdje njihova stranka prođe, tu život odumire. Vi koji ne glasate za HDZ, kad umrete od korone, bez brige, glasat ćete. Jesam vas išta uvjerio s ovim? I ćemo morati zvati PR stručnjaka da ovo popegla. Dobar dan, poštovani predstavnici sedme sile. Znam da je povjerenje javnosti malo narušeno s ovim kontradiktornim porukama koje dolaze iz stožera, ali morate shvatiti da gospodin Capak je epidemiolog, a mi imamo pandemiju, a ne epidemiju. Zato sam sad ovdje ja pandemiolog. I ako vam to zvuči kao nešto što ne postoji, probajte se previše ne obazirati na to. I hvala vam na vašem pitanju. Jesam vam ja postavio neko pitanje?
Hvala vam i na tom pitanju. Da, niste, ali to nije sad bitno, jer morate shvatiti da je ovo dobro organizirana PR operacija koja se plaća iz proračuna Republike Hrvatske izravnom pogodbom 200.000 kuna mojoj agenciji, jer 200.000 kuna je limit za poslove koje država može dogovoriti bez natječaja, no ovo naše košta puno više, pa novce dobivamo na rate po 200.000 kuna. Molim. Hvala vam na pitanju. Ovo je počelo kao PR operacija kriznog komuniciranja u situaciji gdje ne znamo točno što se događa, ali u međuvremenu smo pohvatali konce ovoga virusa i malo pomalo počinjemo zlorabiti poziciju i ugled stožera u javnosti, jer je ovo postala operacija spašavanja ostanka HDZ-a na vlasti s obzirom na izvjestan gospodarski slom koji nas čeka na jesen. Vi se šalite. Hvala vam i na tom pitanju. Kao što vidite, u doktorskoj sam kuti i nosim naočale. Sva psihološka istraživanja pokazuju da mi morate vjerovati. Plus ministar Božinović će mi se zahvaliti na kraju ovog izlaganja i osloviti me kao primariusa. A vi ljudi volite titule. Bespogovorno im vjerujete. I nije bitno jesam li ja uistinu primarius, primarius PR-a. Je li ovo neka skrivena kamera? Hvala vam i na tom pitanju. Zadnje epidemiološke istraživanja pokazala su da su glasači HDZ-a otporniji na koronavirus i mogu slobodno izaći na birališta, a SDP-ovi glasači i glasači ljevice općenito zbog svoje kriptokomunizma skloniji su teže oboljeti i umrijeti u najgorim mukama od COVID-19. Apeliramo na građane da se pridržavaju ovih uputa. Jeste vi normalni? Hvala vam na tom pitanju. Zaboravio reći da su iduće dvije epizode prime time-a ključne. I okej, okay, karikiram malo s tim PR-ovcem, ali stožer si je stvarno kao ugled kao redatelj Lovca na jelene sa onim svojim idućim filmom. I najgore od svega je naravno priča o odgovornosti. Naprimjer, kad govorimo o domu u Splitu, kaže stožer da je za sve odgovoran virus i da nema propusta. Odmah mi je bilo jasno da virus sigurno nije u HDZ-u, jer kad je netko iz HDZ-a bio odgovoran za išta? Dvije su obitelji pogođene tragičnom pogreškom splitskog KBC-a. Jednima je bliska osoba umrla i pokopana u drugoj zemlji bez njihova znanja, a nećak druge žrtve zamjene identiteta, dva je tjedna mislio kako je njihova teta preminula i već je oplakao. Kada je dobio poziv da je živa, bio je u šoku. Kako bi se odgovornost utvrdila, u KBC-u su počeli s unutarnjom kontrolom, a inspekciju je poslalo i resorno ministarstvo. Ovo što se dogodilo u Splitu veliki je i bolan propust za koji nam je žao što se dogodio. Izražavam žaljenje i duboku sućut svima pogođenima. Za ovakav propust se mora utvrditi odgovornost. Odgovornost je odmah po saznanju kako je došlo do pogreške preuzeo ravnatelj Meštrović ponudivši ostavku o kojoj će po završetku izvida odlučiti upravno vijeće bolnice. Do odluke upravnog vijeća obnašat ću dužnost ravnatelja s namjerom da bolnica funkcionira i da bolesnici dobiju adekvatnu zdravstvenu skrb. Eto, moj mali Toni i Lovre napali to čipiranje. A vidite da nam nema druge nego čipirat svoje najstarije, da vam ih ne zagube i zamijene u bolnicama i mrtvačnicama. Dečki, držite se vi pjevanja i nogometa, to vam ide bolje. Iako Lovren je u zadnje vrijeme s nogometom na razini znanja o epidemiologiji. No da se vratimo na odgovornost. Ovaj ravnatelj Meštrović, baš kao i COVID-19, očito nije u HDZ-u kad se osjeća odgovornim za ovu užasnu pogrešku. Ima još tih što pate od odgovornosti. Vesna Križan, ravnateljica Doma za starije i nemoćne osobe u Koprivnici, podnijela je ostavku i odlazi u mirovinu. Vijest je na preskonferenciji Županijskog stožera civilne zaštite objavio župan Koprivničko-križevački Darko Koren. Sutra će biti održano upravno vijeće doma na kojem će biti imenovan vršitelj dužnosti ravnatelja. Novi stalni ravnatelj doma bit će izabran unutar mjesec dana. U posljednja 24 sata u toj županiji nisu otkriveni novi slučajevi zaraze koronavirusom, ali preminula je još jedna osoba, korisnik doma za starije. Broj umrlih zaraženih koronavirusom u Koprivničko-križevačkoj županiji tako se popeo na 11, od čega je 10 korisnika tog doma. 10 ljudi je umrlo u njezinom domu, podnijela je ostavku. U Škaričićevom domu u Splitu umrlo je skoro 20 ljudi. Ravnateljska fotelja je postojana.
Ali zašto se Škaričiću ograničiti samo na to? Ako si razvio tako snažnu tehniku k***nje, bolje za ponavljam skoro 20 mrtvih, možda možeš postati nekakav guru za antistres. Spavajte i vi mirno uz 20 mrtvih na duši. Ovo predizborno vrijeme, što HDZ-u treba tako nešto da im vadi mast? Što ga ne stisnu da da ostavku? Ostavka je privatni čin i tu nemam što komentirati. Daj ostavku ti, Božinoviću! Napravi taj osobni čin! Možeš se ti slikat s unukom koliko god hoćeš, ali neki od nas nisu zaboravili malu Madin koja nema više da je itko nosi na rukama. A pratimo kako se situacija s policijom na granici vraća u normalu u kojoj naši policajci spremno obilježavaju glave migrantima. A cijela stvar lijepo odzvanja u svijetu što smo i kakvi smo. Umjesto da svijet idu ovakve vijesti. Službenici Ministarstva unutarnjih poslova još istražuju ko je proširio koronavirus po Braču. Lokalno stanovništvo sumnja da iza virusa stoji neko ko nije s otoka, jer pravi Bračanin ne bi nikad ništa nikome dao, pa ni virus. Najbolje se to vidi i po tome što se virus nije proširio dalje po otoku, nego prvi krug zaraženih Bračana doma ljubomorno čuva svako svoj virus i niko se nikome ne hvali da ga posjeduje. Jedna od najgorih posljedica potresa u Zagrebu svakako je oštećenje vrhova tornjeva katedrale. No sama šteta bila je samo početak. Zbog gubitka križeva na vrhu, zagrebačku prvostolnicu počeli su pripadnici drugih religija zamjenjivati za svoje hramove. U katedrali su se tako počeli okupljati pripadnici židovske vjerske zajednice, hindusi i neobično agresivni budisti koji se nisu dali protjerati iz katedrale, te su se čak koristili i kung fu. Vrhunac svega, zato što nije bilo vrha tornja, je bilo pojavljivanje muezina na jednom od tornjeva, a koji je onda 5 puta dnevno počeo zvati muslimane na namaz u katedralu. Njega su zbog odbijanja da siđe s tornja katedrale morali skinuti pripadnici HGSS-a. Na kraju je nadbiskupija hitno naručila novi križ, koji je postavljen na vrh katedrale, nakon čega su upadi krivovjeraca prestali. Ministar Aladrović, nakon što je pola milijarde kuna namijenjenih invalidima podijelio za spas radnih mjesta u multinacionalnim poduzećima s milijardama dolara dobiti, poput Coca-Cola i Zare, pronalazi i nove načine gdje će pronaći novce da bogati manje plaću i plaćaju. I pronašao ih je u džeparcu za užinu kod osnovnoškolaca i srednjoškolaca. Tabadžije Ministarstva rada ići će zajedno s ministrom i pod prijetnjom sile skupljat će tih 10 do 20 kuna od svakog učenika i davati ih potrebitim svjetskim milijarderima. Da. Ovdje u stvarnom svijetu sve se pomalo vraća u normalu. Može čak ne ni pomalo, nego popuno. Neki čak barataju s pojmom da idemo na švedski model. Što je zgodno za reći, jer eto, niti imamo Ikeu, Volvo, Saab, Scaniju, Gripen, socijalnu državu, dobro zdravstvo, visoke poreze za one najbogatije, iako će naši najbogatiji reći da baš imamo to. Tako da jedino od švedskog modela što možemo dobiti je valjda smrtnost. Plus mi smo otvorili granice i zovemo turiste da dođu kod nas, jer kako rekoh, mi nemamo industriju. Samo sunce i more. I babe na magistrali što sad umjesto Zimmerfrei drže natpis Koronafrei. Tako da dođite, sve se vratilo u normalu. Što još nismo otvorili? Od idućeg tjedna napokon će na red doći i kulturne ustanove, no pod kakvim mjerama će raditi kina i kazališta, tek se čeka odluka kriznog stožera. Pa za kazališta možda dovoljan razmak uloži između Bandića i nove državne odvjetnice. Iako, kako smo čuli prošli tjedan, gospođa nema problema s političkom korupcijom koju nije apostrofirala u svojem programu djelovanja, pa može i bez razmaka sjediti za Bandićem. Možda i pristi nego Jelenić. Pa, ako je već zaboravila spomenuti političku korupciju u svojem programu, u svojem predstavljanju pred saborskim odborom za pravosuđe, istaknula je kako je otac bio na križnom putu. Zašto bi to bio uopće bitan podatak za mjesto državne odvjetnice? U srednjoj i istočnoj Europi kraj Drugog svjetskog rata donio je poraz fašističkog terora i ratnih strahota, ali nažalost nije donio demokraciju.
Naprotiv, donio je novi totalitarizam, odnosno komunizam. Tada su deseci tisuća ljudi, razoružanih vojnika, poraženih snaga, ali i velik broj civila, koji su bježali od uspostave komunističkog režima, od Blajburga preko Tezna i duž križnog puta, odnosno kolona smrti, pobijeni bez suda i zakapani bez groba. I to je razlog zbog kojeg je dan danas u Hrvatskoj odnos prema tom bremenitom i slojevitom razdoblju hrvatske povijesti izuzetno bolno i traumatično. Iako je jasno da je zahvaljujući antifašističkom pokretu i otporu nacizmu Hrvatska iz Drugog svjetskog rata izišla kao pobjednica. Danas, 3/4 stoljeća kasnije... Samo malo da te prekinem i da ti ne dam dalje da baljezgaš. Nemoj spominjati antifašističku borbu. Nisi je dostan preko usta prevalit. Jer za čovjeka koji je držao propovjed o kontekstu prošli tjedan i koliko je kontekst bitan, ti ovdje jako mašiš kontekst. Kao prvo, na početku je izrezan dio kumbaja zapadnoj Europi koja je krenula putem demokracije, mira i prosperiteta. To je teži bullshit. Pitajte samo kolonije svih kolonijalnih carstava na zapadu Europe, kakva je borba za slobodu i demokraciju tek njih čekala. 8. svibnja 1945. kreće pobuna muslimana u Alžiru, koje Francuska guši u krvi masakrima u Setifu i Guelmi, s desecima tisuća mrtvih, i to ljudi koji su do neki dan s Francuzima oslobađali svijet od nacizma. I još jednu stvar si rekao na početku koja je izrezana, a nije istina, to da smo u Hrvatskoj proslavili dan pobjede nad fašizmom. Nismo. Mi smo jedina zemlja u Europskoj uniji čiji premijer taj dan nije to ničim bitnim obilježio. A to sada u ovom govoru objašnjavaš da eto nije nama ovdje baš do slavlja bilo. Jer ovdje rat još nije završio. A čija je to krivica točno bila? Ha? Tko je odbio sve pozive na predaju? Tko se to 8. svibnja iza roka od 23.01, kada je bio zadnji trenutak za obustavu ratnih djelovanja, tko se to i dalje žestoko nastavio boriti protiv jedne savezničke vojske i time se odrekao svih prava zajamčenih njemačkom kapitulacijom? Tko je to točno bio? Hoćemo još malo konteksta, Andrej. Evo spomen ploče nekim ubijenim Slovencima. 14.5. Ej, 14.5. 6 dana je mir u Europi. Jadne ustaše u bijegu pred komunističkim totalitarizmom u samoobrani moraju još ubiti jedno dijete od 10 godina i jedno od 13 godina. A to je spomenik samo jednom od mnogih ustaških zločina tih dana, dok je cvjetao mir u zapadnoj Europi. I onda se dogodilo to što ti kažeš da se dogodilo. Ali namjerno ispuštaš krivicu onih koji su ukrali zlato, naredili daljnju borbu i u konačnici kukavički spasili sebe, a masu ljudi ostavili iza sebe da skončaju za svoje i za grijehe onih što su pobjegli. Njemačka kancelarka je prije 5 godina ošla na dan pobjede u Moskvu i poslije svih sovjetskih zločina iz odmazde prema Njemcima, poslije Berlinskog zida i otuđenja istočnih Njemaca od ostatka Njemačke, dođe tamo i kaže: hvala Rusima što su Njemce spasili od nacizma. Znaš, čak od nacizma nisu spasili Rusi, nego Hrvati. I to je zajedno s drugim jugoslavenskim narodima. I sve to tebi piše tamo u onom ustavu kojeg si dužan poštovati, no očito ništa od toga. Najbolje da izbaciš taj zavnoh iz njega i preimenuješ ga u Ustaš Republike Hrvatske. I da prestaneš više s tim proksi ustaškim misama u Austriji, u Sarajevu. Vidiš da se i Austrijancima i Bosancima to gadi. Što je najveća fora, ja čak i ne mislim da si ti, Andrej, ustaša po nekom uvjerenju. Ti si ustaša karakterno, a glavna karakteristika ustaša je da su kukavice. Tako i ti. Usrao si se Bujanca, Škore i Dreleta. I Pervana. Ali bez brige, Andrej, mi nastavljamo borbu dalje, a ti ćeš nam se valjda jednom pridružiti na suncu. Smrt fašizmu, Andrej.